Ispravljamo česte greške koje početnici prave. Engleski jezik. Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa. Subscribe, kao i na malo zvono pored toga, jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama upravo na vaš telefon. Naša prva greška je Can you speak on English? Ovu rečenicu, odnosno ovo pitanje, sam bezbroj puta čula. Dakle, nećemo reći Can you speak on English? To je greška. Već Can you speak in English? Dakle, on znači da je na nečemu. Bukvalni prijevod bi bio možeš li pričaš, ali bukvalno da stojite na engleskom jeziku kada koristite on. Pravilno će uvijek biti in English. Dakle, šta god budete pričali, kada god budete jezik spominjali, bit će in English, in Spanish, in Italian i tako dalje. Uvijek će biti in. Can you speak in English? Naravno, da li možete da pričate na engleskom jeziku? I naravno, odgovor će biti yes, I can speak in English. Dakle, uvijek je in English, nipošto on English. Ovo je druga česta greška koja para uši nekada. Dakle, ne izgovara se happy birthday. Happy birthday. Već happy birthday. Dakle, happy birthday. Pokušajte i vi. Happy birthday. Ali ako više vam se dopada britanski naglasak, onda će biti happy birthday. Happy birthday. Ili happy birthday. Nipošto happy birthday. Ja znam da je teško izgovoriti th na našem jeziku, pošto mi tog zvuka nemamo na našem jeziku, ali ne možemo ni z umjesto th izgovarati. Happy birthday. Happy birthday. I call you later. I call you later. Ne, mi moramo da imamo pomoćni glagol u našim rečenicama, pošto se ovo odnosi na neku buduću radnju, dakle zvaću te kasnije. Moramo da imamo pomoćni glagol will. I will call you later. Dakle, zvaću te kasnije ili zvaću vas kasnije. Dakle, često vidimo da se pomoćni glagoli ostavljaju iz naših rečenica. I naravno, to je jedna od čestih grešaka. I call you later. No. I will call you later. I da vidimo šta se ovdje mora popraviti. I have 4 book. I have 4 book. Imam 4 knjige. Mi imamo ovdje dvije greške. Prije svega 4, kada se piše sa samo o, f, o, r, to znači za. To se ne odnosi na broj 4. 4 kao broj se piše f, o, u, r. 4. I naravno gore imamo još book, pošto vjerovatno hoćemo da kažemo da imamo 4 knjige, dakle moramo da dodamo s jer je množina u pitanju. Dakle, kada imamo 4, moramo da imamo books. I have 4 books. Jedino bi bilo, na primjer, book kada bismo imali a ili one. I have a book ili I have one book. Imam jednu knjigu. Sve ostalo je sa s. Na primjer, I have 5 books, imam 5 knjiga. I have 10 books, imam 10 knjiga i tako dalje. Ali bitno je ovdje da razlikujete 4 i 4. Dakle, 4 kada se piše sa or je jednako za, a our se odnosi na broj. I have 4 books. I da vidimo što imamo sada. You're my best friend. Ti si mi najbolji prijatelj. Aha, vidimo da je your pisano pogrešno.
your, kada se ovako piše, y-o-u-r, odnosi se na to da nešto imate, da je nešto vaše. Na primjer, your car, vaše auto, your house, vaša kuća i tako dalje. Ali kada želimo da kažemo da je neko moj ili vaš najbolji drug ili prijatelj, mi moramo da kažemo you are my best friend. Ti si moj najbolji prijatelj. I naravno, umjesto your, iako se your piše, to se izgovara na sličan način, piše se na potpuno drugačiji način, jer je y-o-u apostrophe r-e samo skraćeni oblik od you are, ali ove dvije riječi se često brkaju. Dakle, često kada pišete, odnosno naši početnici, oni često miješaju ove riječi jer je izgovor totalno sličan. Dakle, you're my best friend, a ne you're my best friend, ali da pišete na totalno drugačiji način. Dakle, y-o-u-r vama nešto pripada. y-o-u apostrofa r-e you are, ti si. Dakle, vidite da je to potpuno različito značenje. I go store. Ne možemo I go store. Ja idem prodavnicu. Nego ćemo reći I am going to the store. Dakle, prije svega imamo store, to je prodavnica. Mi ispred imenice često imamo i član. U ovom slučaju, pošto znam u koju prodavnicu idem, moram da koristim član the store, prodavnica. I naravno, pošto mi govorimo o nečemu što će se desiti u budućnosti i najvjerovatnije u našoj bližoj budućnosti, pošto vjerovatno sada govorim nekome da ću u prodavnicu, bit će am going. Am going, naravno, present continuous, ali se upotrebljava za buduću radnju i naravno moramo imati to kao pokazatelj gdje zapravo idemo. Dakle, where we are going. To uvijek ukazuje da negdje idete ili da nešto nekome dajete. Dakle, neka je radnja u pitanju, kretanje ka naprijed. Dakle, I am going to the store. Idem u prodavnicu. Nipošto I go store. He go work. He go work. Dakle, mi želimo da kažemo da je on otišao na posao. Dakle, kada je u pitanju prošlo vrijeme, go se pretvara u went. I naravno, pošto je go nepravilni glagol, went se nalazi u drugoj koloni nepravilnih glagola. I ponovo moramo imati tu riječ koja označava kretanje ka nečemu. Dakle, to. He went to work. On je otišao na posao. Dakle, he went to work. Vi morate da obratite pažnju na upotrebu ovih glagola, ali morate da vodite računa koje je zapravo vrijeme u pitanju. I naravno, šta time želite da kažete? Mi možemo, na primjer, isto da kažemo he is going to work. On ide na posao. Dakle, u pitanju je tada present continuous i naravno to će se desiti u skorijoj budućnosti. Vjerovatno sada ide na posao. Odnosno ili za 5 minuta će ići na posao. Ali mi smo htjeli da kažemo da je on otišao na posao i moramo da koristimo went kao prošli oblik našeg glagola go. She is taller than me. Sada imamo ponovo grešku u spellingu. Imamo than i than. Dakle, ove dvije riječi imaju potpuno različita značenja. Then znači onda, dakle kada se nešto desi nakon nečega drugog. Dakle, kada bismo preveli ovu prvu rečenicu, bilo bi ona je viša onda mene. Dakle, i vi vidite da to nema smisla, pa morate da vodite računa kada pišete eseje ili pisma
ili poruke da se umjesto then piše than. Kada upoređujete nekoga, bit će t-h-a-n, nipošto t-h-e-n. Dakle, she is taller than me. Nipošto she is taller than me. Is this your house? Sada imamo ponovo, ali obrnuto. Dakle, neće biti is this your house. You apostrophe R-E znači you are. Prevod bi bio, je li ovo ti si kuća? I vidite, i na našem jeziku nema smisla. Dakle, kada imamo nešto što nekome pripada, bit će your, y-o-u-r. Is this your house? Da li je ovo tvoja kuća ili vaša? Iako se slično izgovara, potpuno se drugačije piše. This is their home. Ako želimo da kažemo da je ovo nečije, neće biti there. T-h-ere znači tamo. Ovo je tamo kuća. Dakle, ovo nema smisla. Već ponovo imamo dvije riječi koje se slično izgovaraju, ali se potpuno drugačije pišu i naravno imaju drugačije značenje. This is their home. T-h-e-i-r znači da je nešto nečije. T-h-e-i-r, nipošto t-h-e-r-e. Dakle, there, t-h-e-r-e, znači tamo, a t-h-e-i-r znači njihovo. This is their home. Dakle, morate da vodite računa kada pišete ove riječi. I talk a lot. Mnogo pričam, puno pričam. Međutim, a lot se ne piše zajedno, već odvojeno. I talk a lot. Dakle, to upamtite. Ovo je veoma česta greška i vidim da se a piše zajedno sa lot, međutim ne. Piše se odvojeno. I talk a lot. A lot znači mnogo, puno. I miss you too. I ti meni nedostaješ. Ili i ti meni također nedostaješ. Već sam rekla u ovom videu kada imamo to, to označava neko kretanje, neku radnju ka naprijed. Međutim, ako želite da kažete također ili i ti meni, onda će biti too, ali sa dva o. I miss you too. T-o-o. Ili I love you too. I ja tebe volim. Dakle, i ja ili također jest jednako t-o-o. Nipošto t sa jedno o. Jer t sa jedno o označava da nekome, naprimjer da negdje idemo to school, to work i tako dalje. Dakle, to nema veze sa riječi također ili i ja. Sada imamo jednu čestu grešku koju prave početnici, ali ovu grešku prave i oni koji već znaju engleski jezik. Dakle, I am angry at him. At him. Ljuta sam na njega. Dakle, mi ne možemo da ovo bukvalno na našem jeziku prevedemo, pošto mi koristimo prepoziciju na, a ovdje je prijedlog at. Prepozicija i prijedlog to isto. Dakle, at inače znači da ste negdje, at home, I am at home, kod kuće sam. Dakle, koristi se da označi neko mjesto. Međutim, I am angry at him se često koristi. Ali trebalo bi da bude I am angry with him. With umjesto at. Uvijek će biti I am angry with you. Ljuta sam na tebe. Neće biti I am angry at you. Ili I am angry with my brother. Ljuta sam na brata. Nipošto I am angry at my brother. Dakle, angry with. I am angry with him.